Sve prati naša Marina Barukčić. Marina, nova blokada sudova u Hrvatskoj. Nakon sudaca sada su u štrajku pravosudni radnici. Koji su njihovi zahtjevi i kako će se obustava rada odraziti u konačnici na građane? Tako je, nakon sudaca koji su prije tri tjedna imali bijeli štrajk koji je trajao tjedan dana, izborili su se za povišice od oko 500 eura za prvostupanjske suce koliko su i tražili. Drugostupanjski su dobili povišice od 250 eura. Sada su u štrajk ušli pravosudni službenici i namještenici. To su zapisničari, upisničari u sudovima, u državnim odvjetništvima. To su stručne službe koje, na primjer, ispituju maloljetnike žrtve i maloljetničke počinitelje. Vrlo osjetljive službe bez kojih sud ne može baš ništa raditi. Sudac ne može sazvati ročište, niti za kazneno, niti za bilo koji drugi predmet, jer upisničar ne može taj sud provesti na papir. Ne može to postati službeni dokument. Građani ne mogu podnijeti danas niti kaznene prijave. Građani ne mogu podnijeti zahtjev za razvod. Ne mogu upisati svoju nekretninu u gruntovnicu. Zapravo je sve stalo od jutros u 7 sati. Vladajući su tražili da se ovaj štrajk proglasi protuzakonitim, računali su na to, no odluka u 10 sati bila je potpuno suprotna. Sudac prvostupanjskog suda je rekao da argument da sindikat koji organizira ovaj štrajk nije reprezentativan jer nema dovoljan broj članova sindikata ne stoji kada je u pitanju borba za plaće i da argument drugi vladin da se plaće državnih službenika uređuju uredbom, odlukom vlade i odlukom sabora također je rekao da ne stoji, da onda iz toga proizlazi da se zapravo službenici jedino imaju pravo štrajkati kada je u pitanju terenski dodatak ili nešto slično, ali da je upravo plaća ono najvažnije za radnika i da je logično, da je pravično dozvoliti ovaj štrajk. Vidjet ćemo jer će se vlada sigurno žaliti drugostupanjskom sudu hoće li taj štrajk doista i ostati zakonit, ali u svakom slučaju do te odluke će proći i više od dva tjedna, tako da pravosudni službenici mogu štrajkati. Vidjet ćemo koliko dugo će štrajkati u tom razdoblju. Već su dobili poziv od ministra pravosuđa ovdje u 14.30, tako da će se o njihovim plaćama zasigurno raspravljati. Prijete štrajkom i pravosudni policajci. Oni su u ovim trenucima na sastanku sa ministrom. A s druge strane, premijer Andrej Plenković danas je sazvao sastanak sa reprezentativnim sindikatima koji se protive ovom štrajku. Oni uglavnom zastupaju policajca, ali i dio pravosudnih službenika. I s njima je dogovorio dodatak na plaću od 100 eura za ove najniže službenike. A oni su u štrajku jer traže povišice od 400 eura. Njihove plaće su vrlo blizu minimalca, oko 600 eura, većini osim stručnim službama. I zbog toga je zaočekivati da će ovdje na sastanku danas sindikati biti nezadovoljni sa odlukom Andreja Plenkovića da im doda na plaću još 100 eura već za ovu plaću u 6. mjesecu i kako je najavio regres bi trebao biti 300 eura. Ovo je jedan val štrajkova u godini koja je pred izbore. Započelo je sve sa liječnicima koji su se izborili za veće plaće od oko 10%. Suci su se izborili za veće plaće, sada se čeka hoće li medicinske sestre štrajkati, sudski službenici su ušli u štrajk, vidjet ćemo koliko radnici mogu nakon 4 povišice u zadnjih godinu dana, nakon ulaska u euro, nakon velike inflacije od oko 11-12%, hoće li se izboriti za plaće koje barem da su oko prosjeka hrvatskog, a to je i više od 1000 eura, znamo ovi radnici su najčešće oko 600 eura plaća. Pratit ćemo zajedno razvoj situacije. Marina, hvala ti lijepo za sada.